imaš petni trn, bole te stopala, boli te iznad gležnja ovdje, probaj obavezno ove vježbe i obavezno pazi da ne radiš kroz nekakvu ružnu bol. Dakle, sjedneš ovako i sada na izmjeniču ćeš zatezati ovako stopala, 2-3 sekunde, promijeni, zadrži malo znači i gledaj da te ne boli nešto ružno. Sada stopalo ima i ovaj pokret, ovako unutra i prema van. Sad gure stopala prema unutra, pa ih širi ovako prema van. Pazi da ti se ne savijaju koljena i ne rotiraju kukovi. To je često što vidim da ljudi griješe. Znači krenu ovako raditi pa nešto šire koljena i kukove. Dakle, potpuno mirna koljena stisnuta u podlogu, kukovi stisnuti, stražnice i samo pokret iz stopala. Lijevo, desno, znači unutra, van, naprijed, nazad, naizmjenično, u isto vrijeme možemo isto to. Kako si možemo dati otpor? Stavimo stopalo preko stopala i sada ovo stopalo vučemo prema sebi, a ovo stopalo guramo u to drugo stopalo kao nekakav izdržaj. Na taj način ćemo ojačati ove tetive u području stopala. One su najčešće bolne zato što imaju puno više receptora za bol nego sami mišići. Dakle, nekakav izdržaj ovdje, pa možemo zamijeniti opet stopala, gurati i vući prema sebi. Možemo tiskati stopalo u stopalo, ovako ove bridove unutra. Možemo si rukama davati otpor, pa gurati stopalo prema van, zadržati ovako. Nije bitno, možemo ovdje staviti pa gurati kao da guramo, da dodajemo nekakav gas. Jel? Isto tako možemo ovako prekrižiti nogu preko koljena, staviti dlan ovako tu i vučemo stopalo i guramo kao da hoćemo ovaj pokret napraviti. Često kod ugnutih gležnjeva i bolova u stopalu ovaj mišić je zapostavljen, a treba ga jačati. Znači možete si davati otpor sa rukama ili nekakvim rekvizitom i elastičnom trakom. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj, obavezno lajkaj ovaj video i komentiraj dolje stopalo i poslati ću ti besplatan e-book